Svim kolegama, predsjednicima iz regije i zemalja Jugoistočne Europe na ovom samitu ovdje u Tirani kao potpora Ukrajini. Thank you very much. Of the summit, Ukraine, Balkans, for us is very important. I heard your speech, all your messages, this of full-scale war. Ukraine. Naravno, kroz sve ono što smo danas čuli, kroz vaše stavove, a napuse. Na ovom samitu ovdje u Tirani, kao potpora Ukrajine. Thank you very much. Čuli kroz vaše stavove, a napuse me dojmila i dirnula. Hvala lijepo. Evo, poštovani